Nema ti ga najbolje freda, znaš kao. On je samo gej. Ja sam ti sa filozofskog. Moje ime je Goran Ladišić, jedan sam od osnivača projekta O2. Nalazimo se trenutno u Grubišnom polju, gdje ove godine već odrađujemo treću sadnju. Ono što je za istaknuti da smo ove godine već odradili, zasijali više od 60.000 metara kvadratnih, da smo bacili više od 30.000 svih bombica i da od toga svega očekujemo pet ozbiljnih i pravih šuma. Grubišno polje i druga lokacija na kojoj sadimo je Oklaj, koja je puno interesantna iz razloga toga što se radi o opožarenom području prije 12 godina. Nije se našlo za shodno ili se nema kapaciteta obnoviti to i onda smo praktički mi našli zajedno sa čelnicima općine Promina da mi pošumimo tih 100 i nešto hektara opožarenog područja. Na lokaciji Grubišno polje je primarna vrsta koju sadimo je hrast lužnjak, kao domaća vrsta, sadimo u ostalim pratećim vrstama, dok u Dalmaciji, odnosno Dalmatinskom zaleđu, sadimo znači hrast medunac sa isto tako pratećim vrstama koje omogućavaju veću uspješnost same sadnje. Projekt je osnovan prije 2 godine. Prva sadnja je bila prošle godine baš na ovoj lokaciji na Svjetski dan ozona. Evo danas smo na Svjetski dan planete Zemlje, tako da smo zbog toga vrlo sretni i ponosni. I ono što je cilj, a cilj je praktički da možemo sanirati i obnoviti teško pristupačne lokacije. To možda nije ova lokacija na kojoj smo trenutno, ali itekako ima puno takvih lokacija u Hrvatskoj, pa onda i u Evropi. Radili testiranja, 40% što je bila uspješna sadnja u kontroliranim uvjetima. Kada se radi o ovakvim lokacijama gdje su nekontrolirani, odnosno prirodni uvjeti, očekujemo uspješnost od 20% na kontinentu i 10% uspješnosti u Dalmatinskom zaleđu. U jednom letu drona je od 100 do 110 kuglica, znači mi jedan hektar možemo zasaditi za 6 sati, kada smo krenuli je to trajalo i duže od 8 sati, a cilj nam je konačni nabaviti cijelu flotu dronova kako bi mogli u puno kraćem periodu pošumiti što veći dio lijepe naše. Znači po jednom hektaru se baca od 5 do 6000 seed bombsa i praktički od toga bi trebalo narasti 2000 novih stabala. A zapravo mislim ne pošumljavaju se urbani dijelovi, pošumljavaju se zapravo opožarene ili opustošene površine. Znači to je zapravo poanta cijelog, one koje nisu dostupne. Znači da onda čovjek se ne može penjati na neke nedostupne površine, a za to onda služi dron. I ta cijela tehnologija, to je zapravo ovo je sad tu sad je dostupno, ali opet da bi 5000 ovih kuglica, da bi se to ručin, treba i ljudska snaga, ovako je to puno više efikasno. Čim je veća bioraznolikost na nekom području, a to znači više vrsta autohtona na jednom području, to znači bolji nekakav okolis i za životinje, i za ljude, i za biljke. Zato mi radimo na tome da opet stavljamo vrste koje su autohtono, koje prirodno dolaze na tom području, ali da je više njih povezano i da to čini nekakav sustav, ekosustav koji onda optimalno funkcionira. To je onda ono, pokušavamo imitirati prirodne uvjete, recimo to tako. A ne da dolaze neke invazivne vrste koje onda često je problem sa invazivnim vrstama, bilo sa biljkama, bilo sa životinjama, koje onda mogu svojom agresivnošću sve ostale potisnuti, recimo to tako. Tako, na taj način ono, radimo na povećanju bioraznolikosti. Zemlje? Stavite žir unutra. Napravite kuglicu. Mora proći kroz ovo, jer to je otprilike veličina drona. Ova ne prolazi. Ali kad se osuši, ona će sigurno proći, jer se stisne. Znači ova je malo prevelika. Evo.